Bitcoin će biti tema ovog kratkog videa, nećemo dugo, zaista možda par minutica, želim s vama podijeliti jednu informaciju, želim s vama podijeliti jedno mišljenje kad pričamo o Bitcoinu i mislim da će ovo biti dobro utrošenih minutu dvije vremena, vašeg vremena u kriptosvijetu. Ako pratite kriptovalute i kripto tema, još niste, pretplatite se na ovaj kanal, ovo će biti luda godina za kriptovalute i biti će mi zadovoljstvo da zajedno ovdje ispratimo apsolutno sve žive vijesti oko ovoga našega kriptosvijeta. Ništa na ovom kanalu nije kriptosavjet, ništa na ovom kanalu nije financijski savjet, kripto tržište je rizično i ulazite na vašu vlastitu odgovornost, ljudi, napravite dobar research, dobro istraživanje, nikad se nemojte zaletiti, sami donosite vaše odluke da bi preživjeli u ovom kaosu od kripto svijeta. Ovako, tema će biti Bitcoin. Zašto Bitcoin? Zato jer smo opet smo doživjeli onu situaciju nakon što je nastala neka mini panika, nakon što je Bitcoin opet pao ispod, ispod tih 30 tisuća, 29 i nešto i onda opet gore, opet su oni mnogi koji su tvrdili Bitcoin ide dolje opecu opet su eto bili, bili u krivu. I sad imam jedan super podatak, nećete, nećete doslovno vjerovati kad ovo podijelim sa vama, međutim, želim vam, želim vam, pokazati još nešto, želim vam pokazati još nešto dosta kratko, ovaj, Bitcoin kad je prije kojih par mjeseci bio tu negdje plesao po, po, po 15.000 i nešto, znači 15k, mnogi su vam govorili, mnogi su vas uvjeravali, ide on do 12 ka strpi se, strpi se, pada će još, mora padati, kriza je, rat je, ludila se u svijetu događaju, gospodarske krize i tako dalje. Jednostavno, u ovom trenutku oni su vas uvjeravali, kleli su vam se, pada dolje. Imali smo pad nekoliko velikih banaka, drame na tržištu, međutim, Bitcoin je otišao tu gore gdje je otišao i sada pleše po razini 30.000 dolara. E sada, i sada vas svi ti opet uvjeravaju, ne, on, oni, oni misle da ste vi zaboravili ovaj tu trenutak kad su oni vama govorili pašće na 12, pašće na 12. Kad vam neko kaže pašće na 12, recite mu slobodno, ajde donesi Bjanko zadužnicu, ajde idemo to ovjeriti pa ako ne padne da me ti isplatiš. Kad si toliko siguran. Razumiješ? Međutim, nije ni važno sada, nije to tema ovog videa. Ono što mene zanima je što se događalo ovdje u trenucima, dok su vas mnogi uvjeravali da će i Bitcoin sa 30% pasti dolje na 15, na 12, na 16 i tako dalje. Dogodile su se neke jako zanimljive stvari i to vam je možda najbolje, najbolje da vam pretočim kroz brojke. Kroz brojke ćete najbolje ovo shvatiti. Sad pazite ovo. Znači, od 29 i 330, znači, 29.330, znači 1 BTC ove cijena Bitcoina znači 29330 pa do cijene 30200 znači 30.200 200 za jedan BTC znači ovako u ovom tu rasponu od ove cijene do ove cijene znači pričamo samo o ovome ovdje rasponu od 29330 do 30200 znači u tom tu rasponu ljudi 700.000 novčanika znači 700 tisuća novčanika povećalo je svoj udio za 390 tisuća Bitcoina. Jer svačate? 700 tisuća novčanika, 700 tisuća adresa, kako god vam je lakše, shvatite. Možda je to i 500 tisuća ljudi, neko ima i više adrese, nije ni važno. Pričamo o 700.000 adresa koje su dodale 390.000 Bitcoina. Najniža točka je 29.330. I onda će doći vama vaš prijatelj, vaš kolega s posla, vaš, nemam pojma ko, rođak na, na ručku i on će vas, on, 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 on vama govori, uvjerava vas. Kriza je. Ide Bitcoin na 12. Ja ga čekam na 12. Razumiješ? A što ćemo sa ovim? Što ćemo sa ovim podacima? Što ćemo sa podacima koji su crno na bijelo? Blockchain je tehnologija osmišljena baš da imamo crno na bijelo podatke, da ne može nitko uh, nagađati Znate ono, možda bi moglo ovako, možda bi moglo onako, da svako ima svoju istinu. U blockchain tehnologiji jedina istina je ona koja je zapisana na bloku i ona se ne može promijeniti. I ovo su činjenice kad pričamo o Bitcoinu. I zato ja ponavljam ono što sam govorio, to je moje osobno mišljenje, nije nikakav financijski savjet, nije kripto savjet, jednostavno vi za sebe uvijek morate napraviti vaša vlastita istraživanja i tako dalje. Evo ga kako izgleda, može ići gore, može ići dolje, kratkoročno, to su priče za tradere, to, nisu, to nije moja priča, traderska, jednostavno moje je samo da kupujem i da budem s njim strpljiv, već sam vam rekao koliko ja osobno tri halvinga ću ga još čekat pa ćemo vidjeti kad mi dijete napuni 19-20 godina da vidimo da li će to biti dovoljno za njegovu slobodu do, do, kraja života. Ovo sam htio podijeliti s vama, mi se vidimo kasnije, idem sad odmah snimati jedan brutalan video za, za članove, step by step vodići, bilo je puno pitanja pa ću sad ljudima snimiti ovaj, vezano za neke kupovine da se ne gube, da im bude sve jasno i tako dalje i onda se vidimo u 8 sati danas u 8, zato jer ste vi tako odlučili, imali smo glasovanje, većina je odlučila da stream za članove bude od 8 sati. Imamo brutalne vijesti za danas, brutalne novosti, vidimo se u 8.00 ako ste član kanala, ako niste, vidimo se u nekom idućem videu.